Kako ste zadovoljni sa igrom igrača i vidim da ste pozvali puno malih mladih igrača koji nisu bili u prvom planu uopće. Da, i oni su zapravo jedno stizali rezultat, bez glavnih igrača smo mi stizali. Ali u svakom slučaju to je dobro bilo da smo dali šansu mladima. Neće oni možda svi igrati, ali su pokazali da treba osvježiti malo reprezentaciju jer mladi daju veći entuzijazam, gladni su pobjede i dokazivanja. A štedili su se možda ovi stari igrači, ali u svakom slučaju utakmica mi je koristila. Da još jedan put se uvjerimo da samo obranu možemo pobijediti. Drugo, bili smo na početku, mi smo jako dobro obranu postavili, bili smo vrlo agresivni i tako dalje. Međutim, poslije koda nam je nestalo daha od svih tih utakmica i snimanja dva dana koje smo imali, tako da niko neki nisu ni uopće trenirali s nama. Ali kažem, kad se sve uzme u obzir i sve kao što sam vidio, bilo je dobrih momenata, bilo je i nedostataka i mi moramo biti fokusirani na te nedostatke, analizirati dobru tu utakmicu i čekati u Hanoveru drugu i onda se spremiti za pravi okršaj koji će biti službeni. Nakon ove utakmice okrećemo se Europskom prvenstvu u prvom mjesecu, Graz, grupa i eventualno, kako su očekivanja na svojoj strani? Pa kakva su očekivanja, za Hrvatsku su uvijek očekivanja, borba za medalju, tako da je ovaj put, ne znam, imamo, neki bi rekli laganu skupinu, a ja bi rekao imamo zeznutu skupinu, jer ti ljudi žele Hrvatsku pobijediti više od svega i jednostavno imat ćemo svaku utakmicu borbu i ako iti jednu utakmicu uđemo ne full spremni, onda će se desiti iznenađenje i eventualni poraz, tako da moramo biti 100% unutra u utakmici i ozbiljno shvaćati svakog protivnika. Eto, na našoj strani je što igramo u Graciju u Beću, ako prođemo skupinu, pa imat ćemo dosta navijača svojih, bit će vjerojatno pune tribine, ispunjenih kockica hrvatskih, tako da to će nam biti velika pomoć i ja mislim da bi to trebalo dobro proći ako budemo, kažem, ako budemo unutra i 100% da ne bi trebalo biti problema. Naravno da znamo šta svi priželjkuju, nije lako doći do toga, to se vidjelo, jedan loš dan ti se ne smije desiti po našem pitanju, jer mi smo takve sreće da uvijek baš onaj krivi dan potrefimo kad ne treba. Ali dobro, o tom potom, ima sad vremena sad za analizu i za spremanje za Europsko prvenstvo, pošto je normalno ima dosta klubskih obaveza i onda poslije toga će biti dosta vremena za nekakve analize i pripremanje za Europsko prvenstvo. Iskreno nismo imali ništa vremena da se pripremimo, kako smo imali još neke obveze uz treninge, nismo napravili uopće jedan kompletan trening, ali dobro, nije nam to izgovor, ali usprkos tome mislim da smo pokazali na trenutke da možemo dobro odigrati, što nam je bio i cilj ovih prijateljskih utakmica, naravno cilj nam je bio isto pobijediti, ali eto, nismo uspjeli danas pobijediti, bila je Njemačka bolja u tim završnim trenucima. Ali kažem, bilo je dobrih i loših strana, a što najvažnije, bilo je onih strana koje su nam dali kao taj neki pozitivnu motivaciju za Euro.